46. izdanje Zlatne piruete Zagreb održalo se od četvrtka do subote u ledenoj dvorani Doma sportova. Nastupilo je 69 klizačica i klizača iz čak 26 zemalja svijeta. Natjecanje ove godine obilježio dolazak aktualne olimpijske i svjetske pobjednice June Kim, a sam njezin dolazak uvelike promijenio strukturu organizacije. A nije bilo posebno teško, bilo je možda prekratko vrijeme za sve ono što smo si dali u zadatak, a prekratko vrijeme je bilo zato što smo mi tek po prijavama vidjeli da nam dolazi olimpijska pobjednica i da nam dolazi svjetska prvakinja i onda smo naravno dali sve od sebe da uključimo sve one koji su zainteresirani za njen nastup, a i za nastup Miki Ando. Od naših klizača i klizačica, mlada Petra Jurić ostvarila je najbolji plasman. Kako se osjećala poslije odlične izvedbe i tko je uzor, otkrila je našim kamerama. Pa je, jako sam zadovoljna, napravila sam neke stvari koje, znači, sam se nadala da ću napraviti, ali nisam baš bila 100% sigurna, tako da. I kakav plasman očekuješ? Pa očekujem plasman negdje 17-18 mjesto, ne znam koja sam sad jer natjecanje još uvijek traje. Ali mislim, zadovoljna sam jer nikad se nisam zapravo natjecala na ovom nivou kad dolaze ovako dobri klizači kao danas. Kako i sama predsjednica kaže, čim klizanje postane atraktivnije, naši klizači i klizačice nošeni brojnom publikom ostvarivati će bolje rezultate. Jer Zagreb kao koljevka klizanja u ovom dijelu Europe zasigurno ima mogućnosti, a i ambicije za to. Mislim da je Petra Jurić pokazala da je naša u ovom momentu najbolja klizačica koja je nastupila ovdje i vjerujem u njenu sportsku budućnost, u njene klizačke mogućnosti i nadam se da će pokazati ove sezone i sljedeće sve bolje i bolje rezultate. To je aktualna svjetska i olimpijska prvakinja pobjednica Kim. Kako je ona, jel klizala? Je klizala kratki, još treba dugi odklizati. I mislim, sigurna sam da će biti prva, zato što jednostavno je najbolja. Što je na njoj posebno? Pa način na koji se kliže, način na koji komunicira s publikom i na samom kraju, znači, njezini skokovi, jednostavno najbolji su od svih, najveća amplitude i sve.